vaše kolege u Karlovcu, nakon što smo imali klub zastupnika, bili nazočni, pitali predsjednika Vlade i on je osobno tada dao jasan odgovor da do daljnjeg neće komunicirati to pitanje i onog trenutka kad donese odluke da će ih priopštiti javnosti, a ja dalje ne želim komentirati pitanje koje se tiče te najave. Dakle, ja sam potpredsjednik Vlade, ali predsjednik Vlade je taj koji ima konačnu i završnu riječ i odluku. Moramo biti svjesni činjenice da je predsjednik Vlade najodgovornija osoba, da je on taj koji ima mandat formirati Vladu, koji ima mandat imenovati.